Jer smo nekako prošle godine s obzirom na okolnosti i u epidemiološkom smislu i na, s obzirom na sve moguće zabrane i ograničenja koje imamo, odlučili predstaviti naše pjesnike na način da ispišemo njihove pjesme tako da ljudi kad dođu pogledati slike mogu usput pročitati i njihova mala djela. Isključivo za likovno izražavanje i pjesničko. Već je do godine ima obilježava i brojne od 30. obljetnice Domovinskog rata, 50. obljetnice Hrvatskog proljeća, 500. obljetnice Marulićeve Judite. A što se tema tiče, prošle godine smo za temu imali COVID jer je svatko od nas je odreagirao na svoj način. Bila je